izborni proces odvede pošteno, onda nemam prava na takav način sudjelovati u njemu. Ko misli da bi bio dobar za stranku? Odgovorio sam na to pitanje. Ima li Zoran Milanović utjecaja na to ko će biti kandidat? Ja, koliko znam, nema. Recite, počelo, a počete li vi sad onda prestati biti predsjednik? Počelo vaš prvi potpredsjednik? Neće. Kao što sam rekao, moj je posao kao predsjednika stranke osigurati i da se izbori unutar stranke provedu sukladno našem statutu, pravilima i odlukama koje ćemo donositi. To je moja obveza i nemam luksuz pobjeći i praviti se da se ništa ne događa. Znači, vodite sve dok sljedeći predsjednik? Dok sljedeća predsjednica ili predsjednik ne budu izabrani, ja ću voditi stranku i onda ću predati dužnost onome kome članice i članovi SDP-a daju povjerenje da u sljedećih 4 godine vodi SDP, vjerujem u sve bolje i bolje rezultate. Možete li se kandidirati za neku drugu funkciju u predsjedništvu ili nešto? Neću. Što biste promijenili u dosadašnjim godinama? Ne volim biti general poslije bitke, tako da ću se u ovom trenutku suzdržati od tog odgovora. Pa, recimo, sada sa odmakom od 4 godine, vjerojatno bih, pa evo reći vam ovako, možda bih malo više probao vremena hodajući po terenu i razgovarajući direktno sa ljudima nego što sam ga provodio u Hrvatskom saboru. Bez obzira što ja imam tu taj neki sentiment, pa i pravnički, neki će reći fiškalski, da volim, mislim da je, da volim i te rasprave u saboru i sjednice odbora, mislim da je dužnost političara biti i sa ljudima, direktno ih slušati i onda to prenositi. Tako da svojem nasljedniku ću sigurno reći ili nasljednici da u saboru ima odličan tim koji velik dio posla može odraditi, a da predsjednik u svoje obveze u saboru mora biti puno više i sa hrvatskim ljudima. Što je prema vašem mišljenju sada sa odmakom dao novi zamah, novi elan SDP? Ono što je činjenica je da se Hrvatska i svijet mijenjaju. I mi kao politička stranka na to moramo imati odgovore. U zadnjih 3 godine prezentirali smo brojne politike. Međutim, možda nismo bili toliko uspješni u njihovom predstavljanju javnosti. Prije 3 godine u 9. mjesecu dali smo jednu sveobuhvatnu politiku kako bi trebalo reformirati sustav hrvatske javne uprave i lokalne samouprave. Prije 1,5 godine predstavili smo prvu sveobuhvatnu stambenu politiku jedne stranke u Hrvatskoj. Izuzetno sam ponosan da to danas je našlo mjesta u izbornom programu SND grupacije i kada sam sa kolegom Schmidtom razgovarao prošli tjedan, to je nešto na čemu ćemo inzistirati da se u sljedećem razdoblju i dogodi. A to je da se Europska unija uključi u stanogradnju jer mi smo svi svjesni da građani Hrvatske skuplje stanove plaćaju između ostalog zato što im više ne konkuriraju u Zagrebu samo Zagrepčani ili u Puli samo Puležani, već da su tu i ljudi iz Ljubljane, Beča, Frankfurta, Minhena, ko zna sve gdje ne, koji kupuju te stanove, a mogu si priuštiti daleko veće cijene nego naši građani. E pa pošto nam je ulazak u Europsku uniju donio tu konkurenciju, onda je red da se i Europska unija uključi u rješavanje problema. Dakle, mi se puno, puno više moramo koncentrirati na ono što ću nazvati stvarnim problemima stvarnih ljudi. A puno manje na ono što nekad mi kao političari iz perspektive opet sjedenja u Saboru vidimo kao ključne probleme. A život danas u Hrvatskoj sa plaćama koje ljudi imaju i cijenama koje s tim plaćama plaćaju je za većinu naših građana neodrživ. I ono što smo nekad gledali u filmovima, da ljudi u SAD-u moraju raditi 2 ili 3 posla da bi skrpali kraj sa krajem, je danas realnost za sve više i više naših sugrađanki i sugrađana. E to je ono, pardon, to je ono na šta će se SDP, kogod mu bude na čelu, morati itekako koncentrirati. Dati odgovore
na te probleme. Isto tako i na razini čitave Europske unije. A jeste li možda krivo komunicirali, odnosno niste se možda zabavili temama na kojima su upravo ove nekakve desne stranke dobro? Jeste li krivo komunicirali stavove od ilegalnih migracija nadalje? To su nekakve teme na kojima su oni narasli, a koje vi možda niste, po nekim drugima ste više se bavili? Ono recimo o čemu smo bili najglasniji i što smo definitivno predstavili na pravi način je problemi naših umirovljenika. Ali i da 99% ljudi misli da bi nekoga zbog njegove boje kože trebalo potjerati iz Hrvatske, ja to zastupat neću. Postoje neke granice preko kojih nemam namjeru preći. Nije nekad nužno da se svi s tobom slažu, a da je ono što radiš ispravno. I to je odgovornost u političkom prostoru koju svatko ko se ovim poslom bavi srcem i dušom treba shvatiti. Vi mene nikad nećete vidjeti da na neki skup dođem sa Ferrarijem. Takvu šamarčinu, uvredu, pljusku, pljuvanje u oči hrvatskim građanima davno, davno nisam vidio. Mislim, to je toliko besramno da se ti na takav način ismijavaš sa svima da je to ispod svake ljudske razine. I da li mislite da je ulazak Zorana Milanovića u izbornu utrku bio dobar potez i sad se okrećemo polako predsjedničkim izborima, puno toga će ovisiti o novom vodstvu, ali mislite li da bi SDP trebao podržati njega? Dakle, to je odluka koja prvo ovisi na Zoranu Milanoviću, da odluči i kaže hoće li se kandidirati, nakon toga da zatraži podršku od SDP-a i drugih nekih političkih stranaka i nakon što to dođe, onda će novo izabrano vodstvo odlučiti hoće li ga ili ne podržati. Ali da sam ja u prilici, ja bih sigurno predložio da ga se podrži. Jer u ovom trenutku, kada imamo evidentno, ne više pokušaj okupacije, nego imamo definitivno okupaciju institucija. Vidimo što se događa u državnom odvjetništvu. Ja ću postaviti pitanje svakome od nas ovdje, kako bi to izgledalo da ovaj i ovakav HDZ ima potpunu, apsolutnu, bezgraničnu kontrolu i nad vojskom i tajnim službama. Pa ja mislim da bi ono prisluškivanje koje je Hrvatska doživjela 90-ih, ne tako davno, sjećamo se toga, ima vaših kolega koji su danas itekako aktivni, koji su imali otvorene dosije samo zato što su odgovorno i marljivo radili svoj posao, to bi bila vjerojatno nova hrvatska realnost. Za vrijeme COVID-a govorili smo o novom normalnom, mi nećemo dopustiti da ovo o čemu sam sada pričao postane novo normalno u Hrvatskoj. To se ne smije dogoditi. Lagano ste podvukli incertu pod svoj mandat. Biste li se ocijenili uspješnim predsjednikom SDP-a ili koju biste si ocjenu dali? Ako je kriterij uspješnosti ono što je u političkom životu ključno jedne države, a to je formiranje vlade, onda u tome nisam uspio. I ne bježim od toga. Ako je kriterij uspješnosti onome tko dolazi iza tebe ostaviti stranku u puno boljoj situaciji i sa boljom podrškom kod birača, sa neusporedivo boljom financijskom situacijom, sa većim klubom zastupnika u Hrvatskom saboru nego što si ti preuzeo, a nek se niko ne uvrijedi daleko kvalitetnijim, onda je u tom dijelu to bilo uspješno. Ali vi ćete procijeniti i kada budete pisali i komentirali koliko je bitnije prvo, a koliko je bitnije drugo.